jednom od najljepših malih mjesta u Europi, u Pučišćima na otoku Braču, svoja vrata otvorio je jedan od najluksuznijih hotela u ovom dijelu Europe. Riječ je o Puteus Palace Heritage Hotelu, koji je prava oaza mira za sve ljubitelje vrhunske gastronomije i vrhunskog užitka. Puteus Palace poseban je po mnogo čemu, a sve o novootvorenom hotelu saznali smo iz prve ruke. Nadaleko je poznata ljepota ove palače koja je stara gotovo 550 godina i jedna je od rijetkih palača na Jadranu. Danas je to postala jedan od najekskluzivnijih hotela u Dalmaciji. Dakle, Puteus Palace Heritage Hotel će zasigurno osvojiti srca ne samo naših domaćih gostiju, nego i srca gostiju diljem svijeta. Veliki i najveći interes, mogu već u ovom trenutku reći, postižemo na tržištu SAD-a, zatim slijedi Velika Britanija, skandinavske zemlje, pa i zemlje Dalekog Istoka. Doista, ova zgrada ima bogatu povijest, isto tako brojne atrakcije, tu su zdenci, ova je palača nastala na 4 zdenca, u restoranu imamo izvor vode, dakle miješano more i vodu, možemo pratiti razinu mora bez da izađemo vani i pogledamo plima i oseka, samo zavirimo u naš prekrasan zdenac u centru restorana. Također ova palača sada ima i moderne sadržaje. Tu je i naš mini wellness sa džakuzijem, sa finskom saunom, sa sobom za opuštanje. Tu je veliki bazen 5x10 metara, što je za objekt sa 15 soba prilično ambiciozan pothvat. Svaki kamen na ovoj palači ručno je obrađen i kompletno su restaurirani podovi, zidovi, ugrađeni su moderni sustavi grijanja, hlađenja, vatrodojave i sigurnosti. Svi naši gosti koji budu dali povjerenje i odsjeli u hotelu Puteus Palace zasigurno će ponijeti jednu vrijednu uspomenu, jer to je objekat koji ostavlja trajan pečat. Bilo da ste došli na kavu, na slasticu, mi smo otvoreni i za sve građane koji žele doći na izlet na otok Brač, ručati prekrasne specijalitete kao što je janjetina sa špica, prvoklasna oborita riba, povrće koje je isključivo domaće sa okolnih OPG-ova. Za sve smo otvoreni i svi su dobrodošli. Sigurno da ovakav produkt ima jednu, ajmo reći, klijentelu istančanog ukusa i doista jako nam je drago što smo već prepoznati prije otvorenja i imamo jako puno upita. Hotel također ima terasu koja je nešto spektakularno. Jedan povijesni vrt sa drvećem koje je staro po nekoliko stotina godina, ručno obrađeni kamen, i doista jedna posebna atmosfera u jednom rajskom, ja bih rekla, doživljaju nudi jedinstveno iskustvo. Osobito interesantan hotel je nautičarima zbog novo izgrađene marine sa 50 vezova ispred hotela i evo čekamo tu nautičku sezonu koja počinje 15.6. i vjerujemo da će to biti hotspot u Dalmaciji baš za taj segment gostiju. Puteus Palace Heritage Hotel je spomenik kulture, kategoriziran je od strane Ministarstva turizma kao Heritage Hotel, te smo ponosni da danas možemo započeti s radom. Iznimno ponosan bio i direktor turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, koji je istaknuo da je Puteus Palace primjer koji svakako treba slijediti. Upravo ovaj hotel je jedan od boljih primjera kako raditi investicije u turizmu. Dakle, imamo jednog vrhunskog investitora koji se odlično surađuje sa lokalnom samoupravom, imamo odličnu menadžericu Silviju, vrhunsku dizajnericu Angeliku i kao produkt imamo odlično dizajniran, visoko kvalitetan baštinski hotel koji je na ponos i čast Pučišćima, Braču i Splitsko-dalmatinskoj županiji i na koncu Republici Hrvatskoj. Važnost otvaranja ovog prelijepog zdanja potvrdio je i načelnik općine Pučišća Marino Kaštelan. Ovaj hotel nam je jako bitan, doživljavamo ga kao nešto što se događa ovdje u srcu Pučišća. Ne zauzima novi prostorni resurs, nego upravo ovdje u centru mjesta, u srcu mjesta se obnavlja objekt koji je uistinu bio kulturna baština i ostao kulturna baština koji živi već
pola milenija, pet stoljeća u kontinuitetu u kojemu su se promijenile četiri obitelji od prvih osnivača mjesta, obitelji Pinezić koji su ovdje imali svoje kaštele i kule obrambene od Turaka, preko obitelji Plemenite i Velić, pa obitelji Dešković Furiozo. U ovoj kući je rođen i poznati naš brački kipar animalist Branislav Dešković. I evo danas je došla jedna nova tvrtka, nova obitelj. Dobili smo, vjerujem, ozbiljne partnere s kojima možemo zajedno razvijati turizam, okrenuti jednu novu stranicu u turističkoj promociji i promociji destinacije ovoga mjesta. Restoran i wine bar Puteus Palace Heritage Hotela neće biti isključivo otvoreni za goste hotela, već će i mještani i njihovi gosti moći uživati u vrhunskoj enogastronomiji za koju je zadužen šef Duje Pisac. Zamolili smo ovog poznatog dalmatinskog šefa sa međunarodnim iskustvom da podijeli s nama što će se sve fino jesti iz njegove kuhinje. Za sve naše posjetitelje, odnosno goste hotela ili izvanka goste vanjske, imamo vrhunsku ponudu, šta mesa, šta ribe. Znači, isključivo imamo meso sa hrvatskih pašnjaka. Praktički, kad idete moje meso u restoranu koje je spremljeno, možete osjetiti životinju dok još bila na pašnjaku. Tako isto imamo ribu koja je prije dan plivala u moru i došla je meni u akvari moj ili u moju vitrinu riblju. I znači, gost kad vidi šta izbor koji imamo, dođe i reče dajte mi to i mislim da je to daleko još najbolje. Koja jela će se konkretno moći ovdje okusiti, a vidjeli smo, tj. Čuli smo od vas da su sve domaće vrhunske namirnice. Tako je, tako je. Znači, imat ću neki 7-8 vrsta goveđih stekova, mogu parirati najboljim restoranima u čitavom svijetu. Imam svoju komoru za odležavanje suhih stekova, suho odležavanje, 42 dana odležavanje, poslije toga ostaje samo da čovjek gušta u tome. Isto tako riba, od naših ribara tu šta uvate dnevni ulov, dođu meni, ponude mi šta mi valja, uzmem, proberem i ima mogućnost tu. I, znači, gost jede friško, vrhunsku kvalitetu i to ne može biti nikako loše. Čime ste se ovako rukovodili kad ste slagali kartu? A svojim iskustvom, isključivo svojim iskustvom, ovo radim 24 godine, u biti ne znam ništa ne kuhati. Ono što posebno nam je ovako privuklo pozornost, danas smo mogli probati pravu bračku hrapačušu. A je, znači tu smo na Braču, treba iskoristiti domaće delicije, bračke delicije, od bračke janjetine do bračkoga slatkoga, tako da trebamo suživiti se sa Bračom, ništa drugo. Gdje se dobro jede, treba i dobra kapljica vina, vidjeli smo ni to ne manjka. Normalno, normalno, mi imamo naš wine bar, gdje u svakom momentu imamo priko 50 vrsta svjetski poznati vina, znači čovjek samo treba doći sjesti i guštati u ovom ambijentu, ništa drugo. Mislim da smo vam dali više nego dovoljno razloga da dođete i uživate u jednoj od brojnih ponuda ovog zaista posebnog mjesta. Puteus Palace Heritage Hotela.